U pomalo mističnoj atmosferi, u polumraku, s prigušenom zvučnom kulisom, ambijentalnom postavkom monolita sa izloženim jabukama u različitoj fazi truljenja, zarobljenim u sjajnoj ljušturi, autor propituje današnje društvo i njegovu površnost, što pokazuje i reflektirajuća prednja strana radova. Ukoliko se baziramo isključivo na tu površnost, sadržaj je u biti samo od sebe otpada. Međutim, danas nije samo problem u tome da sadržaj sam od sebe otpada, nego se i mehanički odstranjuje, jer ne pogoduje pojedinim ljudima, politici itd. Jedan koncept suvremenog čovjeka, suvremenog razmišljanja i suvremene umjetnosti. Još sam pod dojmom, prvi put uživo vidim ovu postavku. I mi smo htjeli svoju publiku i livnjake pozvati da malo promišljaju i da možda će nakon ove izložbe i naši životi i naše društvo biti kvalitetnije. Poruku umjetnika svatko je iščitao na svoj način. Da smo prah i da ćemo se u prah pretvoriti svi. Ovaj put nas vodi, ali i svjetlosti. Ovisi o tome kako ćemo taj put iskoristiti životno. Mislim da ovaj umjetnik nam želi poručiti upravo to, bit našeg postojanja. I kao što je u predgovoru napisao povjesničar umjetnosti Beat Čolak, forma nad sadržajem, Mićev je umjetnički obračun s površnošću, a izloženi monoliti lica i naličja u kojima se može prepoznati svaki pojedinac. Zato i ne postoji unificirano značenje ovoga dijela, već je svaki promatrač tragač za sebe.